Neustrašiva Dijana. Prvo poglavlje prilagođeno za čitanje autorice Anite Kovačević. Prvo poglavlje Dijana i Vinko. Jednom vrlo davno ogromni dinosauri svih boja, veličina i vrsta lutali su ovim planetom. Neki su letjeli, neki plivali, a neki rikali posvuda, toptajući nogama tako jako da se tlo treslo. Ali nije svaka životinja tog doba bila velika. Mala Dijana živjela je sa svojom obitelji i prijateljima u velikoj močvari pored šume. Dijana je bila vretence, jedno od posljednjih takve vrste. U to su vrijeme vretenca bila puno veća no što su danas. No Dijana nije bila nimalo velika. Ona je bila najmanje vretence ikad. Kad se Dijana izlegla, niti jedno vretence nije vjerovalo da će ona preživjeti noć, ali preživjela je. Kad je sljedećeg jutra otvorila oči, njena majka i otac gledali su je s ljubavlju. Nadam se da će uskoro i poletjeti, rekao je njen otac pomalo zabrinuto. Poletjet će ona, kad dođe njen trenutak, šapnula je njena majka. I tako su čekali, sve dok jednog dana, kad je ona osjetila da je njen trenutak došao, Dijana nije poletjela i nasmiješila se. Njihova vrsta nije mogla vrlo visoko letjeti, samo otprilike do vrha prosječne krošnje stabla, ali odlično su se znali sakrivati. Dijana isprva nije mogla letjeti brzo, ali mogla je letjeti gore i dolje, lijevo i desno, pa su njeni roditelji pucali od ponosa zbog njene vještine i lukavosti. Ipak, njihovi susjedi i dalje su odmahivali glavom. Joj, ali kad dođe Vinko, ona možda neće uspjeti pobjeći. Premalena je i preslaba, susjedi su zabrinuto odmahivali glavom. Upozorit ćemo je na vrijeme i naučiti je da se sakrije, rekla je Dijanina majka. Ona je možda vrlo malena, ali je i mudrica, rekao je Dijanin otac. A mudrost je ponekad važnija od snage. Njen će trenutak doći, dodala je njena majka. Tko je Vinko? Dijana je trepnula i pričekala odgovor, ali za njega nije bilo vremena. Tlo se zatreslo, a ogromna visoka sjenka zaklonila je sunce. Prije no što je Dijana ponovno trepnula, njeni su je roditelji odvukli iza grma paprati. U roku nekoliko sekundi na vidiku nije bilo niti jednog vretenca. Ogromna sjenka toptala je na sve strane, režala, pljuvala i bijesno vikala. Gdje ste se sakrili, vi bijedni mali letači? Dosadno mi je i malo bih se zabavljao, vikao je pucketajući kandžama. Dijana je pogledala svoje roditelje, ali oni su je upozorili da ostane tiho. Zar nikoga nema? Glumio je da tepa. Izađite i poigrajte se sa mnom. S mjesta, molim. Zubi su mu blistali, dok mu se čeljust razvukla u ljigavi smiješak. Dijana nije bila luda. To je očigledno bio Vinko. Njegove su riječi možda bile ljubazne, no glas mu je bio prepun zlobe i izrugivanja. Nakon još jednog vala toptanja i režanja, močvara je utihnula, a sjenka otišla. Vretenca su provirila glavicama iz svojih skrovišta, pa polako počela lepršati naokolo, pažljivo i plaho. Vinko, upita Dijana. Vinko, kivnuli su glavama njeni roditelji. On baš nije dobar, upita Dijana. Nije, odgovore roditelji izmijenivši ozbiljne poglede. I ne igramo njegove igre, nikada, odgovori Dijanin otac i navuče još malo lišća kako bi sakrio ulaz u njihov dom. Vinko je zločesti eoraptor, šapnula je Dijanina majka. On ti našu vrstu voli loviti, pljuvati po nama i gnječiti nas u blatu, a to radi samo zato što je veći od nas. Uvijek bježi od njega i sakri se, Dijana, uvijek. Dobro, potvrdi Dijana i nevino trepne. Htjela je upitati kako da pobjede Vinka, ali pričekala je da za to dođe pravi trenutak. Što mislite, što će Dijana napraviti? Hoće li joj netko u tome pomoći? Što biste vi napravili da ste na njenom mjestu?
Nadam se da vam se priča svidjela. Ako i vi volite dinosaure, podijelite sa mnom koji crtež dinosaura ili čak vašu priču o njima. Ostanite hrabri. Bok!